današnje propovjedi je smrtonosno izbavljenje. Kako izbavljenje može biti smrtonosno? Može ukoliko vaš spas ili moj spas znači pogibao onog drugog. U Bibliji je bilo više takvih događaja, međutim, jedan posebno upada u oči. Upada u oči iz razloga što su ga zapisala tri različita autora u Starome zavjetu. Kada je Novi zavjet u pitanju, osobito kada govorimo o evanđeljima, određeni događaji se spominju u više navrata. Jedno Isusovo čudo, jedno jedino, spominju sva četvorica. Neka čuda i određene stvari koje naprave spominju dvojica, trojica ili jedan. Kada je u pitanju Stari zavjet, uglavnom kad neki događaji koji su zabilježeni spominju se jedno maksimalno dva put. Međutim, ovaj se spominje tri put. I to u prilično detaljnom opisu sva tri puta. Sva tri autora različita, sva trojica su pisala, ni jedan od njih nije bio suvremenik onom drugom. Radi se o događaju kojeg je zapisao Izaija prvi, koji će kasnije opisati Jeremija, a nakon Jeremije konačno i Ezra. Izaija je to napisao, prorok Izaija, u svojoj knjizi, knjiga proroka Izaije. Jeremija će to opisati u drugoj knjizi o kraljevima, a Ezra na samome kraju u drugoj knjizi ljetopisa. Radi se o pokušaju asirskog osvajanja Jeruzalema u trenutku kada je asirski car ili kralj Senaherib došao pred zidine Jeruzalema. U drugoj knjizi o kraljevima taj događaj imamo zapisan u 18. i 19. poglavlju. Kao što smo rekli, kraljevi su uglavnom zapisani od strane proroka Jeremije. U drugoj knjizi ljetopisa, koje je napisao kasnije Ezra, 32. poglavlje, dok Izaija, koji je bio najstariji od njih, živio prije te dvojice, o tome govori u 36. i 37. poglavlju. Senaheribova najezda, da upotrijebimo takav izraz, na Jeruzalem. Asirci, ako čitamo Bibliju, Asirsko carstvo je u ono vrijeme bila neosporna vojna sila. Imali su nekoliko svojih razdoblja, međutim, razdoblje koje se ovdje spominje, kada dolazi Senaherib, je takozvano razdoblje u povijesti poznato kao novo asirski imperij, novo asirsko razdoblje, koje počinje sa njihovim kraljem Tiglat-Pilasarom III., kojega kasnije nasljeđuje Salmanasar V., nakon kojeg dolazi Sargon II., nakon kojeg dolazi Senaherib, pa Esarhadon i na kraju Ašurbanipal. Vjerovali vi ili ne, u Bibliji se svi ti kraljevi koje sam sada spomenuo spominju. Svi oni. I Tiglat-Pilasar III., i Salmanasar V., i Sargon II., i
Sanherib ovdje ili Senaherib i Esarhadon i Ašurbanipal. Svi se oni spominju. Toliko su bili bitni i toliko je Asirski imperij bio moćan. Asirci, spomenuli smo to i za vrijeme pouke, bili su nevjerojatno okrutan narod. Toliko okrutan da kad god bi se pojavili pod zidinama određenog grada, svi stanovnici su drhtali. I većina je jednostavno prihvaćala uvjete predaje samo da sačuvaju žive glave. Izvještaj kojeg određeni asirski carevi spominju, primjerice, povijest je sačuvala izvještaj jednog asirskog cara iz prijašnjeg vremena, Ašurnasirpal II, koji će bez ikakvog problema napisati, kaže, došao sam na to i to, u to i to mjesto, osvojio sam ga, uzeo sam zarobljenike vani, dok su još bili živi, svima sam dao odrezati kožu i onako u mukama stavio sam ih da umiru. To su doslovni opisi, povijesni izvještaji koje primjerice taj car spomenuo. I to je upravo ono što su Asirci radili. Jedan od najokrutnijih naroda i vojski u povijesti. Upravo su Asirci uništili sjeverno Izraelsko kraljevstvo 722. godine kada je Samarija pala. I mi o tome i vidimo gdje piše, tu se spominje primjerice asirski car Salmanasar V, samo kao Salmanasar, kaže da je došao na Samariju. Za vrijeme opsade i na samome kraju njega je naslijedio njegov vojskovođa Sargon II, koji je i zauzeo Samariju. I nakon toga sjeverno Izraelsko kraljevstvo prestaje postojati. Južno i dalje postoji. Biblija govori da u ovo vrijeme, i to je ono što je zanimljivo, Biblija spominje da su samo dva kralja od odvajanja Izraelskog kraljevstva, znači od cijepanja na dva dijela, sjeverno i južno, sjeverno sa prijestolnicom u Samariji gdje je bilo 10 plemena, i južno sa prijestolnicom u Jeruzalemu, sa dva plemena, Juda i Benjamin. Biblija znači spominje da su samo dva kralja u povijesti bila na istoj razini kao i David. Znači, vjerna Bogu kao i David. Ni jedan u sjevernom kraljevstvu i samo dvojica u južnom. Ezekija i kasnije Jošija. Biblija govori da u doba kralja Ezekije dolazi do nevjerojatnog duhovnog buđenja, jer Ezekija, a njegov otac je bio bezbožni kralj Ahaz. Ezekija radi nevjerojatnu duhovnu i vjersku reformu u Jeruzalemu. I ono što se događa možete očekivati na temelju obećanja koje je Bog dao, blagoslovi i prokletstva. Levitski zakon 26. poglavlje i ponovljeni zakon 28. poglavlje. Znate ono, ukoliko poslušaš glas Jahve Boga svoga, ja ću učiniti to, to, to i to. Ukoliko ne poslušaš, ja ću onda učiniti to i to. Nažalost, onih prokletstava je kudi kamo više i lista je podulja što će Bog sve napraviti, ukoliko ga narod ne posluša. Ovdje imamo jednu nevjerojatnu vjersku reformu koja se događa u Jeruzalemu. Ko je odgovoran za to? Ezekija, Božji čovjek. U njegovo vrijeme prorok je Izaija.
I upravo u to vrijeme, kada biste očekivali, kada bi oni očekivali da će sada tek blagoslovi doći na njih, što se događa? Dolazi praktički sveopća kataklizma. Asirska vojska, 185 tisuća vojnika, ogromna vojna sila, dolazi pred Jeruzalem. Spremni zauzeti ga. Biblija ovdje govori, i sada kažem, tri su izvještaja, svaki je različit, najkraći u drugoj ljetopisa, 32. poglavlje, ali primjerice u drugoj kraljevima, u 18. poglavlju, način na koji ovaj glavni peharnik kralja Senaheriba zadirkuje i smijava se Ezekiji i Izraelcima koji se nalaze tamo je zastrašujuć. Piše ovdje, recimo čitam 23. redak u 18. poglavlju druge knjige o kraljevima. Hajde, ohladi se s mojim gospodarem, asirskim kraljem. Dat ću ti 2000 konja, ako mogneš naći jahače za njih. Toliko je vojnika vani. Ideja da bi se Izraelci, znači, odnosno Judejci ovdje, pod vodstvom Ezekije, mogli suprotstaviti ovako velikoj sili, je otprilike kao da ja izađem na Megdan Krokapu, Mirku Filipoviću. Za vas koji možda pratite sve to, znate kojem se čovjeku radi. Mislim, kakve šanse ja imam protiv njega? Recite mi iskreno. Nula manje od nule. Nisam siguran da bi mi ikakva molitva pomogla u tom trenutku. Zapravo i bi, ako i Bog stvarno mogao učiniti čudo. Ali da ja svjesno sad idem pred njega, pa ja mislim da bi vam bilo dosta samo od ovo napravio. I da ja padnem dolje. Tolika je razlika u snazi. Mogao bi se samo smijati. I vjerojatno bi se samo i podsmijavao. Ovdje se Asirci podsmijehuju i smijavaju Ezekiju i Izraelce. Ha, ti ćeš se tući protiv nas. Ajde, ako nađeš 2000 vojnika, evo, daću ti ja konja, nema problema, dođi slobodno, ajde. Ne samo to. Ovdje piše, drugi redak, primjerice, u istom 18. poglavlju. I ovo je sve se govori na judejskom jeziku. Znači, glavni peharnik poznaje judejski jezik. Namjerno govori domaćim jezikom kojeg svi u Jeruzalemu mogu razumjeti. On želi da se narod pobuni protiv Ezekije. Kaže, možda ćete mi odgovoriti, uzdamo se u Jahvu, Boga svojega, ali nije li njemu Ezekija uklonio uzvišice i žrtvenike i zapovjedio Judejcima Jeruzalemu, samo se pred ovim žrtvenikom u Jeruzalemu klanjajte. Ove riječi pokazuju da ili peharnik i Asirci nisu razumjeli što je Ezekija radio u Jeruzalemu, ili su svjesno obmanjivali narod. Znači, Ezekijina vjerska reforma u vrijeme kada nema televizije, kada nema radija, nema telefona, nema interneta, bila je nešto o čemu se pričalo po cijelom svijetu. Jer su o tome čuli i Asirci. Čuli su da je Ezekija zapovjedio da se uklone kipovi
koje njegov otac na kraju krajeva postavio, Ahaz i drugi prije njega, koji je zapovjedio da se ljudi sad trebaju klanjati samo pravom nebeskom Bogu. Međutim, u njihovim glavama, on je zapovjedio možda da se uklone kipovi Jahvi. Tko zna? Ono što se ovdje događa cijelo vrijeme je jedan psihološki rat. Vi koji ste bili, vi ste morali pobjeći tada, ali se sjećate kada govorimo o psihološkom ratu, mi koji smo bili i ostali još tamo u Hrvatskoj u doba rata, kada slušate vijesti s jedne strane i onda slušate vijesti sa druge strane. Potpuno oprečna shvaćanja i prikaz događaja. Toliko je nekad to zastrašujuće da vam se čini da je to stvarno, čak laž kad vam se prikazuje, čini vam se da je to stvarno i hvata vas strah. Nas tada je hvatao strah, ja moram biti iskren. Znači, to je vrijeme kada sam počeo dolaziti u crkvu, kada sam se krstio i rat je. Neizvjesnost je velika. Puštate radio, televiziju, a ono non stop. Granatiranje Vukovara, Vinkovaca, ovih, onih mjesta, Zadar, ljudi ginu, mjesta se uništavaju, a vi ne znate da li je vaš grad sljedeći, što vas čeka. Što mislite, kako li je tek bilo Judejcima u ono vrijeme? Jer gledaju tu silu pred njihovim zidinama. Nisu trebali uključivati televiziju koje nije bilo. I slušati o nečemu što se dogodilo tamo i tamo. Ne. Pred njima se nalazi najveća sila tog vremena. 185.000 vojnika, krvoločnih, spremnih uništiti, zatrijeti Judejce do posljednjeg čovjeka. Istrijebiti ih. Recite mi iskreno, kako biste se osjećali da to gledate svojim očima? Strašno. Strašno. Biblijski tekstovi, znači u drugoj knjizi Kraljevima i u knjizi proroka Izaije spominju da je ovo čudo, ono što će se kasnije dogoditi, da je na određeni način Bog djelovao u dva koraka. Prvi korak piše da je Bog obećao Ezekiji preko proroka Izaije da će asirski kralj čuti jednu vijest i da će se onda povući. Što se je dogodilo? I možete onda misliti Izraelce, znači Judejce, stanovnike Jeruzalema, koji kažu, hvala ti Bože, hvala ti Bože. Stvarno je bilo blizu. I slave Boga, presretni su, čudo se dogodilo. Međutim, Asirci dolaze opet. Drugi put još spremniji nego prvi put. Sada dolaze bez namjere da se vraćaju. Neobavljenog posla. Koliko puta vam se dogodilo čini vam se nekako osjećate se posebno, lijepo proučavate, osjećate da bi ipak Bog trebao na određeni način blagosloviti vaš život, vaše napore. Donijeli ste dobre odluke i donosite, donosimo dobre odluke. I u tom i takvom trenutku, kada nam se čini, kada očekujemo da bi ipak stvari trebale ići pozitivnim smjerom, odjedanput se suočavamo
sa potpunom kataklizmom. Odjedanput se čini kao da ćemo izgubiti sve. Da smo propali. Ja sam vjerojatno s vama podijelio to. Trenutak kada je koji je mene, kada je Bog dramatično odgovorio na molitvu, u trenutku kada mi se činilo da je apsolutno sve izgubljeno, student sam medicine na prvoj godini i ide sve dobro, dao sam prvih nekoliko ispita, redovito davao kolokvije, sve ide super. I jedan dan, četvrtak, 15.2.1990. Znate da pamtim sve te potpuno nepotrebne datume, pa tako sam zapamtio i ovaj. Četvrtak, 15.2.1990. godine. Doručak, dva dana prije toga položio sam jedan ispit. Nije bio nešto težak, bio statistika, ali ono. Položio sam. Dolazim u kuhinju, spremam sebi doručak i gazda i gazdarica tamo. I kako je bilo na ispitu? Pa evo kažem, položio sam. Ha, super, pa ti si super student. Ej, znaš šta? Moraš se seliti odavde. Imaš samo 2 tjedna. Za vrijeme doručka. Možete misliti kako sam jeo ono što sam jeo, više ono jelo mene nego ja to. Potpuno neočekivano, šok. I ajde sad, da je to bio jedini šok. Vi tražite sada stan. Ali nije to tako jednostavno naći. To je sobu. I tražim ja, idem ja, gledam po oglasim u Novom listu, ne mogu ništa naći. I moji se roditelji uključili u potragu i iz Pule, gledaju oni po glasu Istre i sve to zajedno. I nađem ja, konačno, nađem jedno mjesto i, pazite, sada ja samo još dva dana samo imam kad se moram iseliti. Moram se iseliti 28.2. što je bila srijeda. U ponedjeljak, 26.2. ja nađem stan. I mislim se, prošla je opasnost. Sutradan, utorak, 27.2. Zovu me mama i tata na telefon tamo, znači gdje sam još stanovao, 24 sata prije odlaska. Kažu, sine, loše vijesti. Tamo gdje si trebao ići, gazdarica promijenila mišljenje. Ne želite. Šta sad? Gdje ću, što ću? Nemam gdje, nemam nigdje. I tada, znate, počeo sam bio proučavati Bibliju prije, završio sam prvi tečaj dopisne biblijske škole, ali znate kako ono đavo ne miruje, tako da sam završio prvi tečaj dopisne biblijske škole i to stavio potpuno na stranu. I tada, u toj agoniji, u svemu tome, znači, mislili ste, izvukli ste se, ja padam na koljena i Bogu kažem, Bože, ja sam gotov, ja sutra moram odavde otići. Nemam izlaz, nemam ništa. Bože, pomagaj. I tada Bog čini nevjerojatnu stvar. Nitko nije poginuo, kao što ćemo ovdje čitati da se dogodilo, ali zovu me nakon 15 minuta što sam se molio, zove me mama i tata opet na telefon, kaže, sine, nećeš vjerovati što se dogodilo. Ta žena koja je rekla da te ne želi, nazvala nas je opet, rekla, promijenila mišljenje, možeš ići tamo. Slučajno? Pa nisam baš siguran.
taj događaj je toliko djelovao na mene i taj odgovor na molitvu da sam, što da vam kažem, rezultiralo je tome, time da sam, eto, na kraju potpuno donio odluku predati se Bogu. U ovoj situaciji Izraelci misle da su potpuno gotovi. Nikakvog izbavljenja nema. Jes, svi mi znamo, Bog je taj koji će riješiti, ali mi isto tako dobro znamo da Bog vrlo često, zašto kako, Bog to zna, odlučuje stvari jednostavno pustiti. Dopušta da se neke stvari dogode, loše stvari. Nama, našim milima i dragima. Ne razumijem, ali se događaju. Izraelci su ovdje mislili da su se uspjeli izvući. Njihove su molitve bile odgovorene. Sada, ponovo, gledaju te iste vojnike, krvoločne, još spremniji uništiti ih. I biblijski tekst govori i u drugoj knjizi o kraljevima i u drugoj knjizi ljetopisa, ali osobito Izaija detalje govori u svojoj knjizi, u 36. i 37. poglavlju, kako su svi do jednoga. Piše, razderali svoje haljine, posuli se pepelom i zavapili Bogu. Zavapili. Znate, kad shvatite da nitko i ništa više ne može pomoći. Samo on. Njihov goli opstanak je bio ovdje doveden u pitanje. I čitamo primjerice što Izaija, kakva je ta molitva bila u Izaijinoj knjizi u 36. 37. poglavlju. Čitamo 36. poglavlje od 15. retka, kaže, i pomoli se Ezekija Jahvi ovako. Kralj sam se moli. Jahve nad vojskama, Bože Izraelov, koji stoluješ nad kerubimima. Ti si Bog jedini nad svim kraljevstvima, na zemlji. Ti si stvorio nebo i zemlju. Prikloni uho Jahve i počuj. Otvori oče Jahve i vidi. Sanheribove, čuj de riječi koje poruči da izruga Boga živoga. Istina je, o Jahve, asirski su kraljevi zatrli sve narodi zemlje njihove, pobacali im u oganj bogove, jer ne bijahu bogovi to, već dijela ruku ljudskih od drva i kamena. Zato ih i uništiše. Ali sada, Jahve Bože naš, izbavi nas iz ruke njegove, da spoznaj sva kraljevstva zemlje, da si ti, Jahve, Bog jedini. Recite mi, kada je Ezekija izgovorio ovu molitvu, da li je on vjerovao da će Bog poslati izbavljenje? Da li je bio siguran da će Bog poslati izbavljenje? Što mislite? Iskreno nisam siguran. Kada se molimo, vrlo često, osobito kada dođemo u onu bezizlaznu situaciju, kada ne vidimo svjetlo, kada nema izlaza, kada je sve toliko crno i mračno, da želimo da nas nema. Čitamo u Bibliji da su određeni proroci čak upadali u takvo razdoblje, u takvo stanje. Prorok Ilija, koji je rekao, Bože, želim umrijeti. Ne želim više živjeti. Ne vjerujem da je Ezekija
bio potpuno siguran da će se to dogoditi kada je Boga molio. Međutim, tekst dalje govori da je tada Bog javio proroku Izaiji. Well, we have some English-speaking visitors here. Hello and welcome. So I don't know what to do now. Da li bi netko mogao tamo sjesti prevoditi ili da ja nastavim ovako, jer ovo sad snimamo. We're talking about the deliverance of Jerusalem and its inhabitants when Assyrian king Sanherib tried to attack Jerusalem. Ali evo Marko je otišao tamo, prebacit ćemo se mi natrag na hrvatski. Govorimo, imamo ovdje događaj, znači, i situaciju gdje oni nisu bili sigurni, prorok, znači kralj Ezekije nije bio siguran što će se točno dogoditi. Ali Izaija kaže da će se čudo dogoditi. Izaija proriče i govori, ne bojte se. Ne bojte se i gledajte što će Bog učiniti. Da li su Izraelci vjerovali i sada u tom slučaju, toj situaciji, što mislite? Da li su oni znali kakvo će se čudo dogoditi i što će konkretno Bog napraviti da ih izbavi? Nisu znali. Vjerujem da je većina sumnjala, nevjerne tome. Vjerujem isto tako da oni koji su vjerovali, vjerovali su čvrsto, ali opet, kako? Ne znaju. I sada, jesu li spavali, da li su otišli spavati po noći, jer dogodilo se ono što je Bog napravio, dogodilo se po noći. Biblijski tekst govori, kaže, ujutro, kad su se probudili. Vjerojatno su neki otišli na spavanje. Probudili su se, a vani, kaže, mrtva tijela. Stotine i tisuće. 185 tisuća mrtvaca vani. To je razlog zašto sam ovu propovijed nazvao smrtonosno izbavljenje. Sada valjda razumijete zašto. Njihova smrt na takav način bila je izbavljenje Božjeg naroda. Kada se činilo da je sve izgubljeno, kada se činilo da više nema apsolutno nikakvog izbavljenja i šanse za njih, Bog radi stvar koja je bila nevjerojatna. Nitko od njih nije morao poginuti da bi išli van i jurišali na Asirce. Bog sam piše, šalje svog anđela po noći i svih 185 tisuća vojnika nestaje. Ajte se sad stavite u kožu Izraelaca. Probudite se i vidite svojim očima to. Kako biste reagirali? Ja vjerujem da su oni itekako slavili i hvalili Boga. E sad, zašto sam uzeo ovaj događaj? Biblijski tekst kasnije kaže da taj poraz, što je bilo
Božje čudo, ali to je Senaheriba stajalo glave. Vratio se i kaže vrlo brzo, sinovi njegovi su ga dali ubiti. Nevjerojatno. Nisu mu mogli oprostiti to. Vrlo često u našem životu, draga braće i sestre, ili možda ne vrlo često, ali ponekad, suočavamo se i suočimo se upravo sa ovakvom kataklizmičkom situacijom. Kada nam se čini da nemamo izlaza. Kada nam se čini da smo izgubljeni. Iskreno, nekako u zadnje vrijeme malo se ja tako osjećam. Ali ono što znam, ono što mi je savršeno jasno, i zato što sam vam rekao prije, svaku propovijed koju imam, prvenstveno govorim prvo sebi, a onda drugima. Na kraju dana, kada sve drugo padne u vodu, što nam ostaje? Tko nam ostaje? Draga braćo i sestre, ostaje nam jedino Bog. Žalosno je jedino što o Bogu najviše razmišljamo upravo u takvim situacijama. Što ga se češće ne sjetimo kada sve ide dobro. Što nismo toliko zahvalni na svemu dok smo zdravi, dok imamo posao, dok su naša djeca, dok su naše obitelji dobro. Bilo kako bilo, ono što ostaje činjenica, da na kraju, i na početku i na kraju, Bog koji je, kao što je sam sebe opisao, početak i kraj, alfa i omega, taj i takav Bog je uvijek tu i spreman da nas izbavi. U Jeruzalemu tada nisu svi bili vjernici. Bilo je dosta onih koji su bili vjernici samo na papiru. Koji su činili zlo. Na kraju krajeva, Izaija u 29. poglavlju kaže, Bog preko Izaije govori, kaže, ovaj me narod štuje samo svojim usnama, a njihovo srce je daleko od mene. Prije nego što se ovo zbilo, Bog preko Izaije upravo te riječi i govori. Religija samo na papiru. I većina stanovnika Jeruzalema, nažalost, su bili takvi. Njihov kralj je predvodio tu vjersku reformu, jer je doista vjerovao Boga. Međutim, većina, čujte, išle po onoj narodnoj našoj, kucvi Turci tu i mali muja. Pa eto, svi idu tako, pa eto i ja ću. To je moderno. A njihovo srce uopće nije bilo tamo. Ono što je Isus Krist kasnije rekao u svojoj propovjedi na gori, ovdje se itekako obistinilo. Kada je rekao, Bog vaš, Otac vaš nebeski, čini da sunce sija i kiša pada i dobrima i zlima. I ovdje je puno njih koji su bili u Jeruzalemu, koji nisu bili potpuno ili daleko od Boga, Bog je i njih izbavio. Što nam govori što ukoliko se u našem životu dogodi i nekako, i to je ono što također želim reći. Lakše se molimo, čak i u teškim situacijama, lakše se molimo kada znamo da smo stvari radili dobro. Je li istina? Istina. Međutim, što kada smo svjesni da nismo,
tek onda nekako smo spremni pasti u očaj. I tada je Sotona još spremni potpuno nas obeshrabriti i onda nam samo šapće, nema smisla, odustani, neće ti Bog pomoći. Ne može Bog prijeći preko tih stvari koje si napravili ili napravila. Što god se dogodilo, draga braćo i sestre, Bog je tu, spreman pomoći, spreman izbaviti. Ako treba, čak i na ovakav način. Dramatičan, nevjerojatan. Način i izbavljenje o kojemu su svi narodi kasnije pričali. Takav događaj koji su spomenula tri različita proroka, sva trojica živjela u svoje vrijeme, nisu bili suvremenici. Događaj koji je ostao zapisan i zabilježen za sva vremena. Toliko je bio dramatičan, toliko je bio jedinstven. Gdje je Bog odlučio pokazati svoju silu i moć na način na koji nitko nije vjerovao da će se dogoditi. A upravo takvog Boga i imamo. I kada nam se čini da sve ide nizbrdo, kada nam se čini da nema izlaza za nas, Bog je tu. Spreman otvoriti vrata gdje ih mi ne vidimo. Spreman srušiti zidove tamo gdje su najjači i najdeblji, da bismo uspjeli proći. Draga braćo i sestro, to je naš Bog. I neka nas upravo taj Bog vodi i dalje. I neka naša želja i odluka bude da se upravo tom i takvom Bogu utječemo uvijek. I u dobru i u zlu. Jer on je naš jedini spas i izbavljenje. Amen.